grada Zagreba o ukidanju mjere roditelj odgojitelj iz razloga što smatra da je presuda Visokog upravnog suda Republike Hrvatske protivna konvenciji o temeljnim ljudskim pravima i protokolu broj 1 uz tu konvenciju, protivna je konvencija o pravima djeteta te na posljedku Ustavu Republike Hrvatske. Presudom je povrijeđena su stečena prava roditelja odgojitelja, narušena su načela zabrane retroaktivnog djelovanja propisa, legitimnih očekivanja korisnika mjere, pravu jednakosti i ravnopravnosti, te se roditelji i djecu stavlja u neravnopravan položaj u vidu njihove prilagodbe i njihove budućnosti. Radi se o 21.000 djece i gotovo 12.000 njihovih roditelja. Visoki upravni sud u svojem je obrazlaganju propustio slijediti ustaljenu ustavno-pravnu praksu kao što nije slijedio ni pravnu doktrinu i na posljedku ustaljene obrasce postupanja Europskog suda za ljudska prava u sličnim predmetima. Znači, posebno smo uvjereni da, pored svega navedenoga, Visoki upravni sud nije slijedio ni praksu postupanja Europskog suda za ljudska prava. Međutim, ona instanca koju se mi moramo obratiti nakon presude Visokog upravnog suda je prije svega Ustavni sud Republike Hrvatske. Moram naglasiti da je grad Zagreb ovom odlukom, a pritom se poglavito pozivajući na uštede koje namjeravaju u budućnosti usmjeriti u neka druga područja, odnosno u neke druge odluke, doveo roditelje, odgojitelje s više od troje djece u vrlo nepovoljan položaj, ali ne samo njih, nego i šire okruženje i druge građane, pogotovo one roditelje koji nisu korisnici ove mjere, a namjeravaju koristiti ili već koriste dječje vrtiće grada Zagreba. Ovime je on ne samo roditelje odgojitelje, nego i grad Zagreb u vrlo težak položaj doveo sve roditelje koji imaju djecu predškolske dobi. Naravno, smatramo da je odlukom grada Zagreba i presudom Visokog upravnog suda narušeno načelo vladavine prava i da je narušen Ustav Republike Hrvatske, te mi očekujemo da će Ustavni sud u što je moguće bržem roku uvažiti ovu našu presudu i naravno poništiti odluku Visokog upravnog suda. Evo, to je što se tiče ove tužbe, mislim da je ona interesantna. A što se tiče nastupajuće ili sjednice koja je sutra pred nama, ja bih govorio možda o nekoliko ili o tri vrlo zanimljive točke. Jedna je izvješće gradonačelnika, zamislite, nikad se nije dogodilo da je izvješće gradonačelnika 24. točka dnevnog reda. To je vjerojatno napravljeno iz razloga od strane vladajućih, iz razloga da ne bi bilo puno polemike, da bi se izgubila pozornost javnosti, pa i vas od strane medija. Međutim, gradonačelnik nam je time poslao jednu, očito nesvjesno, ali vrlo jasnu poruku, da kako on je gotovo ništa radio u proteklih 6 mjeseci ili zadnjih 6 mjeseci prošle godine, tako i to izvješće ne sadrži u biti ništa bitno. Jer ako ga pročitate, ima čini mi se 117 stranica, vidjet ćete da tu i nema pravog izvješća, jer bi gradonačelnik trebao izvijestiti gradsku skupštinu o svome radu. Međutim, kad pročitate izvješće, vidjet ćete da toga rada de facto nije bilo. Osim nekoliko projekata koje smo započeli još za vrijeme bivše vlasti, a onih je, poskupljujući i produžujući rokove izvedbe, onih je završio. To je jedino. Sve drugo je izvješće, ja bih prije svega rekao, ne o radu, nego o neradu gradonačelnika u 2022. godini. I s tim, iako nesvjesno, jasno je rekao da to izvješće i ne zaslužuje pozornosti, da treba biti na 24. mjestu.